anche sa, ma ci ha avuto un za naše problémy, ktoré je težko volil, nadamo sa dať čo. Lebo mene taký koncept pomoči nemu, nebo dobra, vytvoriť na strany. Nadamo sa dať si robiť noci, za ktoré sa sieču by dobro, ako načinie na komunikáciu. Pustíme zvala. Jelena Kosmat iz udruge Majčina krila. Ove su žene iz udruge koje djeluju skupa sa mnom. Mi smo pozvani od strane Marijane Pili kao glavne organizatorice iz osnovne škole Puša da pomognemo kao suorganizatori u ovoj humanitarnoj akciji. Rado smo se odazvali kao i svakoj humanitarnoj akciji do sada, ali posebno nas je dirnuo u ovoj akciji što su svi toliko srdačni, prijateljski, raspoloženi, željni pomoć svom prijatelju. Ovo je jedna prije svega prijateljska akcija za jednog velikog čovjeka koji je doprinio radu ove škole i danas se nadamo da će se velik broj ljudi iz područja Zaprešića i općine i širih općina odazvati ovom događaju. Do sada smo već primili velik broj donacija na račun udruge. Brojimo 33.217 kuna trenutno na računu, a nadamo se da će donacije još pristizati danas, a i naredne dane. Jako smo sretni, evo već trenutnim odazivom ljudi vidimo da ljudi pristižu cijelo vrijeme i evo nadamo se da će se danas svi dobro ovdje zabaviti skupa s nama za našeg Zvonimira i da ćemo pomoć ne samo trenutnoj rehabilitaciji nego i njegovom potpunom izlječenju. Ideja je nastala iz razloga što smo htjeli pomoć kolegi kojeg svi jako volimo od srca, jer je po prirodi jednostavno takav čovjek da ne možeš drugo nego ga voljeti. Pa oko mjesec dana nam je trebalo da organiziramo ovo sve. Ali uz pomoć dobrih ljudi i spremnost svih kolega, djelatnika, škole, roditelja, ravnatelja, tehničkog osoblja i svi u nas, mi smo to uspjeli organizirati, kao što i vidite. Naravno da nam što prije ozdravi, da nam se vrati. Evo za početak, lijepi pozdrav svima, poseban pozdrav upućujemo Zvoni. Čast nam je i pogotovo zadovoljstvo što možemo našom prisutnošću doprinijeti nečemu, u ovom slučaju za našeg Zvonu. Nadam se samo da se bude skupilo ljudi, da to bude kako treba, da prođe sve u najboljem redu i ništa, želimo puno sreće i puno uspjeha u daljem liječenju, da što prije nam stane na noge i da se vrati na posao. Još jednom lijepi pozdrav svima. Vole vas kumovi, vole vas kumovi. Razlog okupljanja je, kao što znate, naš dragi učitelj, kolega i prijatelj Zvonimir. Naš Zvone je u 27. godini života teško obolio. Uspio je preživjeti, ali nažalost teškim posljedicama. Čeka ga dugotrajan oporavak što iziskuje znatna novčana sredstva. Ali najbolje je da i vi sami upoznate našeg Zvonu. Pogledajmo filmić koji su napravili naši učenici i učitelji. Zvone u srcu! Prvi put kad smo vidjeli profesora, ona mi sliče na mjesecu. Da, jako super igra nogomet. I jedva čekamo da ozdravi i da možemo opet igrati skupa. A ja sam tada volio satove hrvatskog zato jer nam je on predavao. Zove se kao zbriga. Falite nam jako i brzo oporavak. Profesore, brzo ozdravite! Ja sam bila mentorica profesora Zvonimiru. Tri riječi koje bih ja opisala profesora Zvonimira su neposrednost, pristupačnost i šaljivost. I mislim da su to tri osobine kojima je on zapravo svojio učenike u osnovnoj školi Pušća Ljubavica. Profesor Zvonimir nam silno nedostaje i mi zaista jedva čekamo da se vrati. Zvonimir, ozdravi nam što prije. Profesore, u ovih par mjeseci što smo se viđali, shvatio sam da ste mi najbolji profesor i da nas najviše veselite. Kad učite u razred, ta nekakva veselje, to se podigne u razredu. I profesore, želim brz oporavak i sretno. Dragi profesore Zvonimire, vjerujemo punim srcem u vaše ozdravljenje, želimo se smijati vašim šalama,
želimo od vas učiti. Borite se i dalje. Veselite se susretu s nama, našim nestašlucima, svađama, učenju, smijehu, veselju. Opet ćemo se smijati vašim pošalicama, uživati u vašim predavanjima i naravno naučiti nešto korisno za život koji je pred nama i naravno pred vama. Dragi profesore, jako nam puno hvalite i želim vam brzo oporavak, brzo nam se vratite i uz vas hrvatski jezik nam je postao jedan od najljepših predmeta u naših 5 godina škole. Prije svega, predivan čovjek zaraznog smijeha, pozitivac, savršen kolega, iskren prijatelj, vrhunski sportaš i ono najvažnije, uvijek borac. Na ovoj odbici s profesorima uvijek smo ti sa ja njega pitali kao šta je po horoskopu i onda smo zapamtili da je bik i onda nam je to bilo predobro. To što mi pomažemo prijatelju Njevoli je plemenito, ali se na neki način i podrazumijeva, jer zato i postoje prijatelji. Ali to što vi pomažete vama nepoznatoj osobi je stvarno veliko plemenito i zaista vrijedno divljenja. Zato, dragi prijatelji, hvala vam od srca. Hvala vam što ste dobri ljudi. Molim jedan veliki pljesak za sve vas, jer bez vas sve ovo ne bi bilo moguće. Veliko hvala svima koji su se priključili našoj humanitarnoj akciji. Njih je zaista puno i svi su nam jednako važni. Na ekranu su istaknuti svi naši donatori. Molim jedan veliki pljesak i za sve njih. Ova teška situacija inspirirala je našeg lokalnog pjesnika, gospodina Stjepana Pšeričnjaka, da napiše pjesmu Feniks ptica i ohrabri našeg Zvonimira u oporavku. Opet se diže s blata, kak stara Feniks ptica, s dušom čišom od zlata, dok pepel brišeš z lica. I opet kak malo dete, znova se učiš hoditi, dok drugi preg ljudi lete, tak valjda mora biti. A život kak mura stara, kako dugo već traje, zakaj te stalno šamara, a niš za uzvrat ne daje. Ti nisi od onog soja, kaj se na pamet krstiš, ti imaš pajdaše svoje, a lijeva ih zbrojiš na prste. Još živiš i živećeš, a nikome ne delaš štetu, duša ti je bogata i mlada, jer u njoj nema osvete. Ti nisi kupoval slavu i nito ti niš ne more, zato zvonket svoju glavu ponosno drži gore. Hvala. Pozdravljam vas u svoje ime, u ime svih članica Majčinih krila. Izuzetno smo sretne i zahvalne što su nas djelatnici osnovne škole Pušća pozvali da sudjelujemo u ovom velikom humanitarnom događaju. Rado smo se odazvali. Izuzetno smo zahvalni na Marijani Pili, ovoj organizatorici ovog velikog događaja. I našoj vrijednoj članici Martini Šintić, koja je ovo sve pokrenula zajedno s njom i pozvala nas da sudjelujemo kao jedna pravna neprofitabilna organizacija. Naglasiti da svi ovi donatori nisu jedini, pristižu donacije i danas, pristizale su i jučer. Sa 24.10. na računu je uplaćeno 33.217 kuna. Velika vam hvala svima što ste se odazvali svojim donacijama. Moram naglasiti da su ovdje obrtnici, organizacije, institucije s područja Zaprečića, općine Pušća, općine Vrdovec, ali i šire, no ne samo oni kao nekakve pravne organizacije, institucije, već i pojedinci koji su dali svako koliko je mogao, a neki su se stvarno iskazali svojim donacijama i ovim vam puta svima hvala. Thank you.
Ljubica, možda? Ovo je Striče, Danilo. Ima neko? Nemojte mi. Ajmo svi ruke gore! Široko te polje, umreću te kao trešnju ranu, držat ću te kao kad na dlanu. Moja ljubica, moja ludica, moja malena, moja lopica. Runda po runda, čaša po čaša, pak se poljuce i milovanja naša. Moja ljubica, moja ludica, moja malena, moja lopica. Čaša, pa ti se poljuce i milovanja naša. Ljubi me, ljubi, ljubi me, ljubi me, ljubi, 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 ljubi me. Široko ko polje, umreću te kao trešnju ranu, držat ću te kao kad na dlanu. Moja ljubica,
Ruskica, moja ludica, moja malena, moja Ruskica. Ruka po runga, čaša po čaša, pa ti se poljuce i milovanja naša. Ti si moja mala sveta grupa. Ma ti si vino koje čeka da se proba. Jesi, jesi, jesi. Moju